Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan želimo jednome Adrijanu Nejašmić iz Čučerja. To je dio Zagreba, glavnog grada Hrvatske. Dragi Adrijano, sve najbolje za tvoj rođendanski dan. Neka te radost i sreća prati i neka ti se naravno dobro dobrim vrati. To ti sve jednako želim i u ime svog prijatelja Slavena i cijele redakcije naravno. A iz naše redakcije imamo ove zanimljive rođendanske poruke što upućujemo svim slavljenicima živjeli u to ime. Dragi Adrijano, neka ti se ostvari svaki san, na sve druge i na ovaj dan. Neka te uvijek prati sreća i ljubav sve veća i veća. Nek te dobro služi zdravlje, u svemu nađi razlog za slavlje. Neka ti je život pun veselja, to je za tebe moja i od prijatelja Slavena želja. I još par riječi evo da ti dam, sretan ti od srca rođendan. Eto ga, još jedan dodatak, još jedna ljepša rođendanska rečenica glasi ovako. Sve što život čini lijepim, a tebe sretnim, neka ti donese ovaj dan. Sve najbolje i sretan rođendan. Eto ga. I želim ti da ga lijepo proslaviš, neka bude veselo, zabavno, kreativno, edukativno, razigrano i lijepe ti pozdrave šaljemo u Čučerje, u tvoj kraj, u tvoj zavičaj. I lijepi pozdrav iz zelenog srca Hrvatske. Uživaj i sretno!